Priča počinje s kućom koju smo naslijedili, zaboravljenim starim mjestom koje se činilo kao dar, novi početak. Malo smo znali da je ovo nasljedstvo došlo s teškom cijenom. Ali kuća nije bila prazna, ne onako kako smo mislili. Skrivala je tajnu, zlonamjernu prisutnost, koja je strpljivo čekala da se probudi, da se pokrene iz svog sna. Ušli smo ravno u njezinu zamku, potpuno nesvjesni noćne more koja nas je čekala. Tame koja se spremala razotkriti. Dejan je naslijedio kuću od daleke prabake. Nalazila se u Grljanu, mirnom selu smještenom pored rijeke Timok, koje je izgledalo netaknuto vremenom. Vidjeli smo to kao miran bijeg, projekt koji treba vratiti u nekadašnju slavu, priliku da pobjegnemo od gradske vreve. Kuća je bila stara, obrasla vegetacijom i zapuštena, ali je posjedovala čudan, neporeciv šarm, šapat priča iz davno prošlog doba. Onog trenutka kad sam ušla, zrak je bio težak i hladan, tišina neprirodna, gotovo gušeća. Kao da je sama kuća zadržavala dah. Namještaj je bio prekriven bijelim plahtama. Čestice prašine plesale su u prigušenom svjetlu, koje se probijalo kroz prljave prozore, stvarajući jeziv prizor. U stražnjoj sobi, stolica za ljuljanje bila je okrenuta prema kutu, kao da je netko naglo otišao, ostavljajući za sobom uznemirujuću prisutnost. Htjela sam otići, vratiti se, ali sam to odbacila kao nervozu, kao preaktivnu maštu. To je bila moja prva pogreška. Trebala sam poslušati svoje instinkte, taj dosadni osjećaj straha. Prije nego što nastavimo, dopustite mi da objasnim što je vlaška magija. To je drevni oblik okultizma koji se još uvijek prakticira u udaljenim dijelovima istočne Srbije, posebno među vlaškom zajednicom u blizini Zaječara, Majdanpeka, Negotina i Kučeva. Za razliku od uobičajenog vještičarenja, vlaška magija se oslanja na drevne rituale, moćne simbole, duboko vjerovanje u duhove predaka i uznemirujuću upotrebu kostiju, krvi, niti i čarolija na drevnom vlaškom dijalektu. Magija se prenosi iz generacije na generaciju, često po ženskoj liniji. Ima dva lica, bijelu magiju koja se koristi za zaštitu, ljubav i plodnost i crnu magiju koja može donijeti ludilo, nestanke ili čak smrt. Tamo smo proveli prvu noć, puni uzbuđenja i spremni za avanturu koja nas je čekala. Jedva smo čekali istražiti svaki kutak ove stare kuće i otkriti njezine tajne. Kad je pala noć i sunce se sakrilo iza planina, početni šarm kuće postupno je nestao, zamijenjen uznemirujućim osjećajem i nečim zlokobnim što se širilo zrakom. Sjene su se uvijale i produljivale, plešući po zidovima poput sablasnih figura, a svaki zvuk, čak i najmanji, pojačavao se, odjekujući po cijeloj kući. Osjećala sam se promatrano, kao da me nevidljive oči prate na svakom koraku, a hladan pritisak mi je pritiskao vrat. Zatim su došli šapati, tihi i uznemirujući, zlonamjerni i puni namjere, koji su se činili da dolaze izvan mog dosega sluha, kao da netko pokušava komunicirati sa mnom iz drugog svijeta. Dejan je duboko spavao pored mene, nesvjestan prisutnosti koja nas je okruživala, ali ja sam bila nepomična, otvorenih očiju u tami. Srce mi je snažno lupalo u prsima. Kuća nam je počela izvoditi teške šale, igrajući se s našim strahovima i slabeći naš razum. Vrata su se otvarala i zatvarala sama od sebe. Predmeti su se bez objašnjenja pomicali s jednog mjesta na drugo. Svijeće su se misteriozno gasile usred noći. Dejan je krivio propu, pokušavajući pronaći logično objašnjenje za čudne pojave, ali zrak je bio miran i hladan, bez traga vjetra. On je izvana ostao skeptičan, ali sam vidjela sumnju i zabrinutost u njegovim očima. Kuća je suptilno djelovala na nas, otvarajući nevidljivu pukotinu između nas, hraneći naše nesigurnosti i najdublje strahove. Dejan je postao razdražljiv, povučen u sebe, nesposoban spavati i sve udaljeniji. Kuća nas je izolirala s našim vlastitim strahovima, zarobljavajući nas u mreži paranoje i nepovjerenja. Bio je to samo početak psihološke bitke.
Bili smo testirani, izazivajući našu mentalnu i emocionalnu snagu. I brzo smo gubili tlo pod nogama. Tjedan dana kasnije, dok sam čistila sobu, ispod kreveta sam pronašla čudan mali zamotuljak omotan crvenim koncem, s zabijenim čavlom i pramenom ljudske kose. Bacila sam ga uplašeno, ne razmišljajući dva put, ali sam kasnije saznala da je to bila velika pogreška. Vlašku magiju ne treba dirati niti manipulirati ako ne znate što radite, jer može imati nepredvidive i opasne posljedice. Te noći, dok sam prala suđe u kuhinji, čula sam tihe i nerazgovjetne šapate koji su dolazili iz tamnog prostora smočnice. S ubrzanim srcem oprezno sam otvorila vrata, ali unutra nije bilo nikoga, samo osjećaj intenzivne hladnoće. Ali na stražnjem zidu bio je nesavršen krug s 4 točke oko njega, nedavno izgreban noktom ili oštrim predmetom. U selu su mi rekli da je to simbol vezivanja duše, mračan i opasan ritual, namijenjen tome da osoba izgubi svoju volju, svoju vitalnu energiju i na kraju čak i svoju dušu. Kuća je napala Dejana. Imao je noćne more, borio se, mrmljao na čudnim jezicima, progonila ga je žena sa žarećim očima. Postao je blijed, iscrpljen. Jednog jutra ispod našeg kreveta sam pronašla paket, crnu kosu, savjeni čavao, mrtvog guštera, umrljanu krpu. Iz njega je zračila zloba. Dejanov skepticizam se slomio, šapati su postali glasniji, ponekad očajnički ženski jauk. Zatim, iza ljušteće tapete, pronašli smo izrezbarene simbole. Spiralu s križem, stiliziranu pticu. Iz njih je zračila mržnja. Kuća nije bila samo ukleta, bila je prokleta, a kletva je bila za nas. Trebala nam je pomoć. Brzo. Očajna, otišla sam vidjeti ženu po imenu Gordana iz Ergotine, poznatu kao ona koja čisti magiju. Gordana nam je rekla da smo vezani pod orlom, izraz za najjaču kletvu. Dejanova prabaka ga je pokušala zaštititi, ali je umrla prije nego što je završila ritual. Jedini način da se kletva prekine bio je kopati u vrtu, točno tamo gdje se svake noći poljivala sjena. Zovem se Milena. Godinama sam čuvala tajnu bojeći se da ću biti proglašena ludom, da neću razumjeti ono što sam doživjela. Bio je to težak teret, breme koje me je izjedalo iznutra, ali tišina je otrov koji nagriza dušu, a istina zahtijeva da se čuje koliko god uznemirujuća bila. Ono što ću sada podijeliti nije folklor niti drevne legende, to je moj život, moje sirovo i stvarno iskustvo. Moj muž i ja naišli smo na tamu tako staru, silu tako iskonsku, da nas je gotovo probutala, potpuno nas obuzela. To se dogodilo u malom selu blizu Zaječara, na istoku Srbije, mjestu gdje stare vjere opstaju, gdje drevne tradicije još uvijek imaju snagu, a veo između svjetova je tanak, gotovo nepostojeći. Ljudi tamo šapuću o vlaškoj magiji, o silama koje znanost ne može objasniti, o misterijama koje prkose logici. Prije nego što nastavimo, morate razumjeti vlašku magiju. To je jedna od najstarijih narodnih magija u Europi, tajno prenošena s generacije na generaciju, koja oblikuje način na koji ljudi komuniciraju s nadnaravnim, s onim što se ne vidi. Postoji bijela magija, liječenje, zaštita, rituali za sreću, za privlačenje prosperiteta i ljubavi. I postoji crna magija, kletve, osveta, vezivanje duša, nanošenje patnje, sijanje razdora i nesreće. Crna magija koristi zlokobne predmete, kosu, nokte, zemlju, zgroblja, elemente ispunjene negativnom energijom. Njeni učinci mogu biti razorni, čak i smrtonosni, ostavljajući duboke ožiljke na duši. U zoru Gordana i ja smo kopale na označenom mjestu, srca ispunjenih strepnjom. Pronašle smo staklenku umotanu u kravlju kožu s mačjim kandžama, crvenim koncem i komadom vezane tkanine, skup predmeta koji su zračili uznemirujućom energijom. Gordana je rekla, ovo je krvna veza. Netko vas je vezao da ne možete napustiti kuću, da budete zarobljeni. Ako prekinete vezu pogrešno, ako to ne učinite ispravno, umrijećete. Ritual se mora obaviti odmah, bez odgađanja. Na obali rijeke Timok zapalili smo svijeću od kravlje masti,
recitirali molitve na vlaškom, drevne riječi ispunjene snagom i bacili staklenku u rijeku da voda odnese zlo, pročišćavajući nas od štetnog utjecaja. Te noći Sjena se pojavila posljednji put. Nije se pomaknula, samo nas je gledala s ledenom intenzitetom i nestala, iščeznuvši u tami kao da nikada nije ni postojala. Ali simboli kuće ostali bi trajni ožiljak. Upozorili su nas, nikada ih ne uznemirujte. Tama je nestala, ali sjećanje nas nikada ne bi napustilo. Vratili smo se kući, zauvijek promijenjeni. Po povratku u kuću, opresivna težina je nestala. Dejan je mirno spavao prvi put u tjednima, ali nikada više nismo proveli još jednu noć tamo. Prodali smo kuću, nikada ne otkrivajući istinu. Pitam se jesu li simboli još uvijek ispod novih zidova, s njihovom snagom koja čeka. Iskustvo nas je promijenilo, više se ne smijemo starim praznovjerima. Nakon te noći, Dejan se više nije budio znojan, a ja više nikada nisam čula šapate. Ali izgrebani simboli na zidu nikada nisu nestali. Prodali smo kuću te iste godine i odselili se daleko od Grljana, nikada se više nismo vratili. Ponekad još uvijek čujem šapate ili vidim sjene. Kletva je prekinuta, ali strah ostaje, neki ožiljci nikada ne blijede. Biste li ostali i borili se protiv tame, ili biste pobjegli od tajne vlaške kletve? Vjerujete li u vlašku magiju? Biste li ostali u toj kući? Napišite u komentarima ako ste imali slično iskustvo. Ne zaboravite lajkati, pretplatiti se na kanal Misteriozne priče Misterije i kliknuti na zvono kako ne biste propustili nove priče iz sjena Balkana.